Više od 60 kazališta, odnosno kazališnih projekata, imalo je namjeru predstaviti se na ovogodišnjem FEN-u, Festivalu nezavisnih kazališta i kazališnih skupina Hrvatske, ali mjesta bilo samo za njih 20. Interes je dakle neupitan, ali to i ne treba čuditi s obzirom na činjenicu da je FEN jedini domaći festival nezavisnih kazališta. Kako bilo, bit će izvedeno po 10 dječjih i predstava za odrasle. Prošle godine festival je otvorila predstava posvećena gluhonijemim osobama. Ove godine to govore kazalište slijepih o svojim problemima, problemima na sceni. To kazalište, iako postoji već 60 godina, ono je nevidljivo. Mi ga želimo učiniti vidljivim. Riječ je o jednoj od dvije nove festivalske kategorije naziva Ovo morate vidjeti. Druga je Odabrao FEN, a riječ je o kategoriji radionica. Ove godine odabrali smo književnika, publicistu, novinara i izuzetnog, darovitog, rekla bih svestranog umjetnika Renata Baretića iz Splita, koji će držati radionicu Disciplina mašte i vrlo kreativno pokušati naučiti polaznike kako pisati. Ove godine FEN, osim što sve vrijeme fenira u standardnim objektima poput hotela Imperial ili pak Šporera, umjetnicima i publici otvara i neke nove prostore, a jedan od njih je iznimno zanimljiv. I po čemu ćemo možda ući u Guinnessovu knjigu rekorda, to je otvaranje novog malog kazališta u Brseću, naravno teatar Oz, naš teatar iz Moščaničke Drage, najmanje kazalište na svijetu. FEN se u svom novom izdanju predstavlja i izmijenjenim vizualnim identitetom. Za nje zaslužna i službena fotografkinja festivala. Stoga ne čudi da će čitav ovogodišnji FEN i njegov vizualni identitet karakterizirati pregršt fotografija sa svih dosadašnjih festivalskih izdanja. I nagrade, naravno FEN-ovi, ispunjeni su fotkama. Baš tako, evo, radi se samo ove godine sve u znaku fotografija. Između ostalog, FEN ćemo i otvoriti uz jednu predstavu sa izložbom fotografija koja će biti u Bristol kafeu, isto tako sa svih dosadašnjih FEN-ova. Recimo da će se na festivalu predstaviti 17 kazališta iz Zagreba, Splita, Varaždina, Pule i Moščeničke Drage, a između ostalih publici će se nakloniti glumačka imena poput Nine Violić, Nataše Janjić, Ecije Ojdanić ili Dražena Šivaka.